Liječenje maligne bolesti znatno je uspješnije ako se odvija paralelno na dva različita kolosijeka. Prvi kolosijek je kolosijek liječenja, a drugi onaj koji se tiče nutritivne potpore. Procjenu nutritivnog statusa, propisivanje nutritivne potpore i optimalnu prehranu za pojedinog onkološkog bolesnika propisuje nutricionist koji ima posebne kompetencije i znanja na području suportivne skrbi o onkološkim bolesnicima, a takav pristup koji uključuje i nutricionista pokazao se posebno koristan i za održanje nutritivnog statusa bolesnika, a isto tako i za ishode liječenja, a možemo reći da jednim dijelom i štedi novac zdravstvenom sustavu. Stoga je iznimno važno prilikom same dijagnoze onkološke bolesti potražiti pomoć nutricionista i dakle prilagoditi individualnu prehranu svakog onkološkog bolesnika njegovim potrebama. Tumorska kaheksija je rapidno propadanje svih vrsta tkiva koje se događa uslijed maligne bolesti. Ono što se zapravo zbiva je gubitak i mišićne mase, i masnog tkiva i ukupne tjelesne mase bolesnika, koja, dakle, sama tumorska kaheksija može progradirati do značajnih razmjera. Što se zapravo događa? Događa se i utjecaj tumora i utjecaj terapije. Sam tumor luči određene faktore koji potiču proteolizu, odnosno razgradnju mišićne mase, isto tako razgradnju masnog tkiva i ono što se događa, koči se produkcija, odnosno proizvodnja proteina u tijelu. Događaju se još i brojni drugi mehanizmi, isto tako ono što je vrlo karakteristično je jedna supresija apetita, dakle smanjeni apetit, a dodatno samo liječenje uzrokuje određene nuspojave kao što su mučnine, povraćanje i razni drugi simptomi koji mogu otežati i onemogućiti nekada unos hrane. Dakle, u grubo to bi bio opis tumorske kaheksije, a mi isto tako znamo da postoje 3 stadija tumorske kaheksije. Prvi stadij je prekaheksija, to je ono razdoblje u kojem nije još došlo do značajnog propadanja tjelesne mase. U tom razdoblju jako je važno primijeniti nutritivnu potporu. Druga faza je faza kaheksije u kojoj je također iznimno bitno imati nutritivnu potporu za pacijenta, a treća faza je faza refraktorne kaheksije kod koje više nemamo mogućnost za povratak i to su pacijenti koji su najčešće terminalni, kod kojih se ne prakticira agresivno hranjenje i nekako se ipak pribjegava palijativnoj skrbi za te bolesnike. Tako da iznimno je važno prepoznati kaheksiju u ranoj fazi, dati nutritivnu potporu i na taj način onda imamo najbolje ishode i najbolju potporu za onkološko liječenje. Nakon dijagnoze maligne bolesti pacijent se suočava sa cijelim nizom raznih pitanja koje se tiču i njegovog liječenja, ali i načina života i prehrane na koji možda najviše može utjecati. Upravo zbog toga je jako važno se obratiti nutricionistu koji će individualno skrojiti prehranu za bolesnika sukladno njegovoj terapiji, ali možda i nuspojavama terapije koje će se pojaviti, ali naravno i njegove osnovne bolesti i možda drugim komorbiditetima koje pacijent ima. Vrlo česta ideja pacijenata je posezanje za raznim restriktivnim dijetama, za dijetama koje primjerice isključuju izvore životinjskog porijekla, koji zapravo predstavljaju nekada i namirnice koje nije nužno i nije poželjno izbacivati u fazi aktivnog liječenja, budući da postoji i rizik od razvoja neutropenije ili pancitopenije, tako da ideja je da ipak u vrijeme liječenja zadržimo sve skupine namirnica koje su zapravo uobičajene u svakodnevnoj prehrani, a kasnije, dakle, nakon prolaska kroz aktivno liječenje uz pomoć nutricionista, opet pažljivo planiramo prehranu koja može biti restriktivnija u udjelu sa životinjskim izvorima, ali isto tako vrlo bogata raznim pozitivnim komponentama i tvarima, podsjećati možda više na mediteransku prehranu i naravno uvijek nekako uz poštivanje svih onih potreba koje su pacijentu bitne. I naravno primjenu određenih dodataka, nutritivnih sastojaka i enteralnih pripravaka kada god je to potrebno.